stigla nikakva tužba, ja nisam spominjao nikakve ljude. Ja sam postavio dva konkretna pitanja predsjedniku na koje on do dan danas nije odgovorio. Ja ne spominjem nikakve ljude, ja ne znam o kome vi uopće govorite. To predsjednik sam daje odgovore i ni sam nije svjestan da je ušao u živo blato. A na koga vi mislite?